Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Omađijane svijeće za sreću i nesreću, autor Rajf Esmerović. Od sredine prošlog vijeka u okultizmu sve naglašenije ulogu zauzimaju svijeće u različitim bojama s kojima se prizivaju čarobne sile i preko kojih se djeluje na ljudsku sudbinu. To nije nimalo slučajno, pošto je poznato da sama boja je oblik vibracijske energije. Posvjesno svi znamo kako reagujemo na različite boje. Crvena nas, na primjer, stimuliše i uzbuđuje, a zelena smiruje i opušta. U pojedinim istraživanjima dokazano je da nasilni zatvorenici postaju mirniji i lakši za upravljanje kada su smješteni u ćeliju sa ružičastim zidovima. Vlasnici restorana brze hrane, na primjer, znaju da nas određene boje tjeraju da brzo jedemo i onda odlazimo, dok pravi odabir boja u fabrici povećava produktivnost. Obojene svijeće imaju svoja karakteristična značenja. Na primjer, zelena boja služi za dominaciju nad nekim, crvena boja izaziva ljubav, ljubičasta je protiv loših misli, svjetlo plava je za učenje, srebrena ili zlatna boja privlače novac i samim tim posvećene su mjesecu i suncu. Možda sada naslučujete da boja kao oblik vibracijske energije sjedinjena s vatrom povećava njenu moć i čini je idealnim magijskim rekvizitom koji je danas dostupan svakome od nas. Prema magijskom pravilu svijeće se moraju paliti crvenim drvenim šibicama, obajati, krstiti ili začarati, jer prema meksičkim spiritualistima svijeća je duša, tijelo je vosak, a fitilj duh. Drugim riječima svijeća ima tri oblika, to je duh, tijelo i duša. Plamen je duša, tijelo je vosak, a duh je fitilj. Kada se omađija, onda se začara duh, tijelo i duša svake osobe. Pravi primjer tome nalazimo u rumunskoj magiji, gdje vještica, kada želi nekome nauditi, uzima novu svijeću, na nju napiše ime svoje žrtve i odlazi na obalu neke rijeke. Tu svijeću okrene naopako, zapali, a onda ugasi u ruci govoreći: kako se gasi ova svijeća, tako se gasi i tvoj život. Čaranje ponavlja 9 dana zaredom, a nakon toga ono što je ostalo od svijeće zakopa u stari grob. Povezano svijeće i duhovnog svijeta najbolje se ogleda u činjenici da su one posvećene raznim božanstvima, duhovima i anđelima, ovisno o tome o kojoj se spiritualnoj tradiciji radi. U brazilskim magijskim kultovima velika pažnja se poklanja dominaciji nad nečijim anđelom čuvarom, za kojeg tamošnji narod vjeruje da čovjeka štiti od zla i magije. Stoga je prava zadaća svakog magijaša da blokira i neutrališe moć navedenog bića. U toj namjeri on uzima običnu bijelu svijeću i prelomi je na 3 jednaka dijela. Prilikom svakog lomljenja govori: nisam slomio ovu svijeću, nego snagu anđela čuvara te i te osobe. Poslije toga ovako oštećena svijeća se zapali na podu, ostavi da u potpunosti izgori, a ostaci se bacaju u tekuću vodu. Time je slobodan put za daljnje čaranje koje će se navodno sigurno uhvatiti za željenu osobu. U šarenom svijetu vatrene magije, među najmoćnijim svijećama smatraju se one crvene i crne boje.
ove druge su izrazito moćne jer njima vodu vračevi rade najopasnije magije, a i zaštitu od zla. Kada neki afrički čarovnjak želi uništiti svog neprijatelja, on uzme crnu svijeću, zabode u nju 9 zrna crnog bibera i napiše na nju ime žrtve. Zatim odreže donji dio svijeći i zapali ga na gornji, a na odrezanom dijelu namjesti fitilj. Tada zapali naopako okrenutu svijeću i ostavlja je da gori tačno 9 minuta. Ovo radi tokom 9 dana, uvijek u 9 sati ujutro i 9 sati na večer. Pokazivanju vudu vračeva od ove čarolije nema spasa. No kako se god neko može pomoću svijeće omađijati, tako se može i zaštititi od crne magije. Da vam neprijatelj ne bi naškodio, morate zapaliti crnu svijeću i pored nje se pomoliti svetom Aleksiju sa ovim riječima. O moj sveti Aleksije, ti koji imaš moć odvratiti svako zlo, molim te da to i to udaljiš od mene. Čuvaj me od lažljivaca, čarobnjaka i također od grijeha. I na kraju, molim te, skloni od mene tog i tog da ga moje oči nikada ne vide. Neka ode iz mog uma i neka ga nikada više ne sretnem. Kako u magiji sve funkcioniše na principu razmjene usluge, smatra se da je od velike koristi za uspjeh bilo kakvog čaranja, paliti svijeće, izgovarati molitve za dušu u čistilištu, s kojim se onda one ažuriraju da pripomognu u realizaciji nekog cilja. Također se tradicionalno tvrdi da svijeće za mrtve treba paliti ponedjeljkom. Svako ko se želi osloboditi ovisnosti od alkohola treba ići ponedjeljkom u crkvu, zapaliti 2 voštane svijeće dušama, pritom im obećavši da ukoliko mu pomognu da prestane piti, poklonit će im polovinu svog novca. Pod tim se misli da će za taj novac kupiti i zapaliti za 7 ponedjeljaka svijeće za spas duša iz čistilišta. Sedam svijeća uspjeha. Tokom 7 dana zapalite u ponoć plavu svijeću i recite: vama duhovima koji se brinete za veliko ime, zamolite veliko ime da mi daruje uspjeh i zbog toga ću vam zapaliti svake noći po jednu svijeću. Budite strpljivi i ne očekujte brzo ispunjenje čarolije. Ovo će se desiti i ostvarit ćete uspjeh u onome što ste zamislili. Deset minuta za uspjeh. Obredi paljenja svijeća mogu se koristiti za povoljni uticaj na mnoge vrste financijskih pitanja, ublažavanje poteškoća u vezi, usmjerenje prema pravoj ljubavi i zaštiti od zla. Najučinkovitiji obredi su kada se koriste samo 2 svijeće. Preporučuje se da jedna od njih bude uvijek bijela. Druga bi svijeća trebala biti one boje za koju je utvrđeno da donosi određeni rezultat. Ružičasta svijeća za ljubav, žuta svijeća za rješavanje problema s komšilukom, saradnicima i šefovima, zelena ili zlatna svijeća za trenutačni financijski dobitak, ljubičasta za dugoročni prosperitet, narandžasta za obranu od zla, plava za fizičko i duhovno ozdravljenje, bijela za poticanje proročkih snova, crvena za postizanje željene promjene u vašem životu. Dakle, sve što trebate su 2 svijeće, malo ogledalo, eterično ulje u mirisu koje vam se sviđa, mirno mjesto u domu i fokusirana želja za uspjehom. Prvo pomažite svijeću uljem, stavite ih na ogledalo, a zatim upalite bijelu, te onda obojenu svijeću. Pustite svijeće da gore 10 minuta dok meditirate onome što želite. Ponavljajte ovaj ritual svaki dan, sve dok se svijeće ne dogore do kraja i dok ne dobijete što želite, bilo da je u pitanju ljubav, novac ili zdravlje. Autor Raife Smerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal,
Hvala vam. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.